Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Dobrodošli u novu emisiju Gost dana ovog jutra. Predstavljamo nešto što će biti sljedeći tjedan. Ako se ne varam, radi se o ponedjeljku 16. u Gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić. E pa, jedna od tih osoba s kojom je najbolje za razgovarati o tome što se događa u knjižnici je Igor Jurilj. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako si? Pospano, popio sam dvije kave, još uvijek mi se spava. Tako se veselim svaki put kad mi dođeš ovdje u studio. Hvala ja tebi. Ne samo zato što si mi bio bivši kolega, do duše kratko sam vrlo bio kratko ovdje. Da, ali zato što svaki put s nečim novim me iznenadiš. Od crtanja do pisanja knjige, do ja ne znam što smo mi sve radili ovdje. Ne mogu govoriti o crtanju, sinoć sam zaspo sa flomasterima i crtažima na sebi, tako da onak... Nešto novo pripremaš, neku novu izložbu? Sad trenutno radim na dvije čitanke za srednje škole, za gimnaziju koje ilustriram, pa evo, imam jako puno ilustracija za predmet. Pa meni je čast, jel ima nešto što ti ne radiš? Mislim, meni je jasno. Ima puno stvari koje ja ne radim, tako da. Ok, ne baviš se politikom, to znam. Još uvijek, ali u planu je. Pa čuj, ja sam ovako Facebook aktivist. A, dobro, okej. Mi smo se danas okupili zbog nečega što sam rekla. Održava se u Gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić u ponedjeljak, pa što je to? Pa evo, u ponedjeljak zapravo nevjerojatno sam sretan što možemo kao ekipa iz Pule, objasnit ću o čemu se radi, dovesti jednu priču koju smo tamo imali na festivalu Blooms & Croatia, dovesti u Karlovac, jer sam odavde, zato jer dio ljudi koji su radili sa mnom na festivalu Puli jesu odavde iz Karlovca, pa nekako bilo logično da ta putuća izložba dođe i u grad na četiri rijeke. Dakle, radi se o izložbi Ples ludilom s puta na Kći Joyce, o kćeri Jamesa Joycea koja je to bila nepravedno zapostavljena kroz povijest umjetnosti, kao jedna velika umjetnica, velika plesačica koja je kretila se u krugovima francuskih modernista, velikih ljudi. Bila je djevojka Samuela Becketa, velikog irskog pisca, a završila je zapravo sanatoriju neposredno prije očeve smrti i tamo je provela 40 svog života jer je bila prijetnja majci, smatrana je šizofreničarkom, nikad je ta dijagnoza nije zapravo službena ni uspostavljena, ali kažem, provela je za jednu ženu osobu koja se izražavala plesom i pokretom, bila je doslovce sputana i vezana preko 40 svog života. Dakle, o tome se radi na izložbi. Kako ste to zamislili? Što prikazujete na toj izložbi? Na koji način? Pa dakle, to je nekakva, ja bih rekao, narativna tematska izložba, dakle, biografske naravi, jer prikazuje se zapravo ta jedan tragični, privatni i vrlo uspješan umjetnički aspekt Lučinog života za vrijeme života u Parizu, dakle, selidbe, seljakanja sa roditeljima Jamesom i Norom Joyce, koji su prvu postoju svoje odiseje imali u Hrvatskoj u Puli 1904. godine. I eto, radilo se o jednoj vrlo specifičnoj i pomalo ekscentričnoj obitelji, gdje ona zapravo bila, po meni, uz Joycea, ogromna umjetnica. Neki su za vrijeme njihova života čak i pisali kako se radi o osobi koja će zasjeniti oca umjetnika. I eto, kako je bila zanemarivana kroz povijest, a mi se ipak bavimo dijelom, radom i ostavštinom Joycea u Hrvatskoj, u Puli, onda smo malo ušli u to i napravili jednu izložbu o toj nevjerojatnoj umjetnici, kažem, koja je bila nepravedno zapostavljena i dovedena na marginu života, zato jer se radilo prvenstveno o ženi. I zato se radilo o ženi koja je bila umjetnica u vrijeme kada se žena nije mogla izražavati slobodno. Kome onda, s obzirom na ovu tematiku, ta izložba namijenjena? Koja publika uopće može razumjeti ovu izložbu? Pa namijenjena je svima, dakle, izložba zapravo govori... Prvo ženama? Prvo ženama, tako je. Dakle, namijenjeno je ženama koje imaju nekakav kreativni impuls, zapostavljaju ga u korist svih onih očekivanja, normi, pravila, uloga koje moraju ispunjavati prema društvu i prema ljudima za koje smatraju da ih definiraju, a ne definiraju. Namijenjena je djeci sa kreativnim impulsom, znači djeci koja se žele izraziti na način koji to možda nije opet konvencionalan. Namijenjeno je svim onima, to mi je zapravo najbitniji aspekt ove izložbe,
spomenut ću još nešto vezano za ovaj dio zapravo. Imamo sasvim dovoljno vremena, možeš razvlači koliko god hoćeš, dobro? A i razvlačim sve jedno tako da. Samo ti kažem. Namijenjena je zapravo svim onima koji su upoznati s ljudima sa psihičkim duševnim poteškoćama i problemima i onima naravno koji se s time nose. I to je veliki problem još uvijek, čak i evo stotinu godina nakon njezinog vrhunca rada. Još uvijek postoji jedna velika stigma kada se radi o psihičkim problemima, duševnim bolestima. Još uvijek je to nešto ekstremno, još uvijek se na to promatra kao na probleme koje bi trebali biti riješeni na način da se čovjeka zatvori, da ga se izolira od društva, što je vrlo pogubno. I za vrijeme festivala u Puli imali smo zapravo okrugli stol sa stručnjacima iz područja psihologije i psihijatrije koji su govorili o njezinom slučaju, o suvremenim problemima ljudi koji se bore sa takvim stvarima, a koji nisu točno dijagnosticirani, koji ne dobivaju adekvatne terapije i koji se nose sa svojim stigmama, odnosno sa društvom koji ih ne prihvaća, koji ih odbacuje. Jer evo, mislim, ako imaš... Pa taj njezin problem je nešto što bilo prije, bilo danas, ja ne vidim nikakvu razliku, jel? Pa nažalost, mislim, ako nekom je dijagnosticiran ovaj nekakav psihički problem, on nosi jedan veliki križ, dakle, u našem društvu, i to ne možemo govoriti zato jer je Hrvatska ovakva ili onako, to je nekakav još uvijek svjetski problem. Mm-hmm. Iako idemo prema pozitivnim nekakvim ishodima i promjenama, ljudi su i dalje, kažem, na margini i izolirani od ostalih. Tako da, eto, to je sukus svega. Dakle, želimo pokazati zapravo vezu između kreativnosti i unutarnjeg nemira, ali istovremeno destigmatizirati, demistificirati duševne probleme. Slikali smo prije emisije selfie za objavu tvoju, mislim da si objavio. Jesi objavio? Jesam, valjda jesam, da pogledam, čekaj. Samo me zanima jedna stvar. Reci. Kad si objavljivao, odnosno birao fotografiju ili nekoliko ih je bilo, jesi li pogledao sebe ili mene, kako smo... Tebe. A, lažeš. ja na svako ispadam... To sam skužila, uvijek svako sam sebe gleda, ono kao... Odabrao sam onu na kojoj se Eva smiješi i na kojoj maše, ove ostale nisu bile takve. Jel mi se vidio ovaj aparatić, jel? Jel ta? Ne, imaš prekrasne zube i prozire na aparatić, tako da čak i kad povećam, ne vidi se na aparatić. Dobro, ali meni je zato Mario kameraman. Možeš ti pogledati. Da, vidiš, na to mi se ne vidi. Onda je problem u kameri kad vidim moj aparatić. To sam ja kupio mobitel koji eliminira aparatić, jer sam ga ja nosio. E, vidiš, bravo, moram si ja to kupiti. Idem na kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo, vratili smo se natrag sa naše kratke pauze. Igor je tu u našem studiju, družimo se još nekakvih 15-20 minuta. Prije nego što pitam kako je prošla izložba u Puli, donio si majice. Uh-huh. Majice si donio, zašto si donio majice, kakve su to majice, šta je to plavo na majici? Pa evo, to su majice s ovogodišnjeg otvorenja izložbe u Puli. Dakle, radi se o istoj izložbi, rekao sam da se radi o putujućem jednom postavu, dakle, koji tematiziraju Luciju Joyce, odnosno njezina oca Jamesa, kroz križaljku. Htjeli smo napraviti nešto opet malo drugčije, opet se pozvati na nju. Dakle, kad je Lucia Joyce prvi put završila u bolnici na terapiji, zahtijevala da dođe otac i onda je rekla da ona poput križaljke, a ako je želi riješiti, onda je mora doći i vidjeti. I to je bila nekako misa vodilja za dizajn ove majice koju smo odlučili onda podijeliti sa dvoje slušatelja Trenda, dakle tvojih dvoje fanova. Mojih dvoje fanova kojima Igor dijeli majicu. Isuse, kako ovo zvuči, mrak. Čudo. Hvala ti na ovome, osjećam se kao Severina u ovom trenutku, dobro. Nemoj se osjećati kao Severina ovih dana. A da, dobro, evo i zabrat ćemo nekog drugog. Jessica Alba, evo, neka bude Jessica Alba. Eto, da. Dakle, dvije majice, koje veličine imamo? Te su to imamo jednu majicu M i jednu majicu, ako se ne varam, S. Dobro. Tako, jednu mušku, jednu žensku, to jest MS, uniseksuali, prepostavljam da bi S otišla jednoj djevojci, a nekom dečku prosječne građe. Je li ima nekih pitanja, nešto što trebaju odgovoriti? Pa ne, evo, neka se, ko se prvi javi tebi u komentarima,
Prepostavljam da smo na Facebooku. Da. Ko ti se prvi javio u komentarima, bit će nagrađen majicama i mogu ih pokupiti onda u ponedjeljak u 19 sati na otvorenju izložbe u Gradskoj knjižnici, gdje ih očekuje još jedan mali poklon. Znači, ne samo da ćete dobiti majicu, nego morate ići na izložbu. Dobro si ovo, da, nema pitanja, ali moraš doći na izložbu. Dobro, ja ću samo reći da ćemo post objaviti nakon što završimo s gostom dana. Dobro. Pa ćemo staviti na Facebook i tamo se mogu javiti za majice svoje lijepe. Daj raširi malo da vidim kakve majice. Dakle, radi se o informativne majice, isto kažem, to je križaljka koja zapravo onda ima ispod legendu, jel... Vodoravno i okomito. Ako zapravo pročitate majicu koju dijelimo, onda možete na kvizovima znanja. Primijetili smo da se nekih 10 pitanja sa nje već izrotiralo na koje kakvim kvizovima u zadnje vrijeme, pa čak i na potjeri. Pa eto, možete biti mali štreberi. Bravo, bravo. Šalabahter imate. Moram priznati da mene ova asocira na jedan ispit. Nažalost, još uvijek sam na tom fakultetu, pa ne mogu reći o kojem se kolegiju radi, ali nisam mogla proći jer je previše štrebanja bilo u pitanju. Pa sam otprilike tako kako su tebi složene kockice sebi dala printati majicu koja kad se ja sagnem, je zapravo sam čitala cijeli taj šalabakter. Dakle, obrnuto. Dakle, kad me ti gledaš, ne možeš pročitati šta mi piše, ali ja kad spustim glavu mogu. I prošla sam ispit, dobila sam 4, tako da vjerojatno moji profesori ne gledaju ovu emisiju, pa neću znati. Ovo mi se jako sviđa kao taktika, mislim da ću razmisliti zapravo u buduće o takvim potpatima. Da. Pa daj zamisli kako bi to bila super stvar sad o predsjedničkoj kampanji, predizbornoj kampanji, da ljudi čitaju svoje govori, onako ne gledaju ljude, ni ne poštuju sugovornike i oni mogli boljiti samo u sebe, jel, onako gledati se na oči gledu međunožje, zapravo imaju govor ispisan. Da, mogli bi. Sviđa mogli mi se ideja. U ovom drugom dijelu samo da čujem kako je bilo u Puli, jesu ljudi došli, jel bilo puno ljudi, kako su reagirali na ovu izložbu? Pa mene zapravo kad smo otvorili u lipnju iznenadila demografija, dakle pri otvorenju očekivali smo da će to biti nekakva zrelija i starija doba, eto, jer se ipak radi onako na očigled se radi o nečem štreberskom, ali nije tako, imali smo nevjerojatno puno mladih. Jel u Puli postoji jedna kulturna zajednica koja zbilja njeguje aktivnosti mladih, nevjerojatno puno toga rade, prvenstveno u kompleksu Rojc. Jedno otvorenje koje je bilo na Filozofskom fakultetu, imali smo najviše takve publike, jel, iz različitih segmenata kulturnog života, kažem, to su bili onako nekako mladi od 15 pa do 25, tako da bilo je zanimljivo vidjeti da ih uopće zanima jedna tema, kažem, nečeg što se ipak referira na prošlost, na književnost, u ovom slučaju je to književnost i ples, iznenadilo nas je u pozitivnom smislu. Tako da se očekujem isto demografiju u Karlovcu. Doduše, volio bih vidjeti demografiju svih dobi. Što misliš koliko Karlovčani uopće znaju o ovoj tematici? O Lucy Joyce? Da. Pa općenito se zapravo jako malo zna o njoj u svijetu, pogotovo jer povjesničari plesa nešto malo znaju teoretičari književnosti, a zapravo nevjerojatno bitna osoba jer se radilo o jednoj ženi koja se bavila konceptualnim plesom, kasnije terapeutskim plesom. Njezine su metode, ona svoje metode razvila uz, ja bih rekao, nekakve stupove vertikale kada se radi o suvremenom i modernom plesu, kao što su Isadora Duncan, Raymond Duncan, Elizabeth Duncan, dakle obitelj Duncan koja se bavila time. Baš me zanimalo za kada ćeš ih nabrajati. Do koje koljena, dobro? Pa imate recimo jednu Margaret Morris čije se metode, dakle one kao nešto kao Montessori u vrtiću i školama. Dakle, žena čiji su plesovi pristupi pokretu pomagali ljudima u različitim oblicima terapije, dakle fizikalne terapije do mentalne terapije, dakle psihoterapije. I to je sve Lucia Joyce preuzimala, pretvarala svoj pokret i zapravo javno izvodila i bila je vrlo uspješna. A to je primijetio Samuel Beckett, kao što sam rekao, jel, pisac Godoa. Uh-huh. Ja ću reći da je bila jedna influencerica svog doba. Je pariška influencerica. Ali nisi mi odgovorio na pitanje. Obično ljudi dolaze na izložbe onoga što im je poznato. Tako je.
Tako je. Pa onda šta je catchy u ovome da bi došli? Pa to što nas ljublje, znači nekoliko disciplina, ovaj, nekoliko stvari s kojima se ljudi mogu poistovjetiti, pogotovo evo, ako gledate super talent ovih dana, primijetit ćete nekakve karlovačke imena na koje sam ja nevjerojatno ovaj, ponosan, dakle naši breakdanceri, ljudi koji se također izražavaju pokretom i plesom, postoji nevjerojatno puno mladih ljudi koji se bave plesom, a kad govorimo o plesu ne govorim ni o kakvoj ritmici, ne govorimo o nekakvim valcerima, nego doista kreativnim suvremenim oblicima i žanrovima unutar te same umjetnosti. A s druge strane, ona je jedna ovaj, po meni vrlo kontroverzna figura, zato jer je u Parizu vodila jedan razretan život i bila je u doticaju sa najvećim umjetnicima svoga vremena, dakle sa Charliem Chaplinom, Ezrom Poundom, ne znam... sa modernistima kojih se u ovom trenutku sada ne mogu ni sjetiti, ali kažem, bila je u žiži zbivanja, a opet na margini svega samo zato jer je bila žena. Znači, kad čitate zapravo, kada čujete o nekakvim ljudima koji su definirali kulturno-umjetničke puteve, pogotovo 20. stoljeća kao stoljeća promjene, stoljeća tehnoloških revolucija, uvijek su to muškarci bili ovaj, isticani u prvi plan, dok su žene bile zanemarivane. I ona je, nažalost, imala tu nesreću da se nađe u žiži zbivanja u vrijeme kada su te žene pokušale izboriti za svoja prava. Znamo da su tek 24. dobile univerzalno pravo glasa. Ona je bila u to vrijeme kada žena bila na margini, kada je bila na rubu, ali itekako žene nisu bile pasivne. One su djelovale, samo što eto, muški svijet ih nije dovodio u centar zbivanja. I to želim opet pokazati. Dobro, želim pokazati ženama koliko ih cijenimo, koliko su nam potrebne i koliko su kreativne i koliko one potiču nas. Daj. Doista to mislim. Idemo na još jednu kratku pauzu. Trend Radio. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana i snijeg je počeo padati. Možda ne bude padao navečer kad vi ovo budete gledali na svojim televizijskim ekranima, ali znajte da u 9.23 je definitivno Karlovac se nije se zabijelio, ali kao pada vani snijeg. Hvala ti Igore što ti ne voliš snijeg pa se ga donio ovdje danas. Da, ne znam danas. Što bih rekao uopće. Predlažem ti da ostaneš ovdje sve dok ne prestane padati. Evo pada pa da vam zabijeli do zida, do bože, do prozora. Pa to, jao, koja bi to sreća bila. I onda bi se mogli ići van grudat i onda bi zavolio snijeg. Ja se nikad nisam volio grudat. Znači, moja Sašta? Mama je izlazila s klincima vani sa sestrom da bi se grudala i sanjkala dok bi onako ko Grinch gleda s prozorom. Zašto? Pa to je tako cool. Nekome su zimske radosti i zimske gadosti, kao meni. Ja sam ljetni tip. Ajmo se vratiti nazad na ništa, no samo radimo intervjue sad u ljeti, nema ništa zimi raditi. A uvijek su bili u zimi. Uvijek su bili u zimi, da, znam, vidim po našim džemperima svake godine. Što se tiče same izložbe, ima li nekih onako još detalja koje bi mogle privući naše gledatelje i slušatelje da dođu u ponedjeljak na tu izložbu? Pa ima nevjerojatnih stvari koje su se dogodile u životu Lucia Joyce, koje su nama nevjerojatne i nezamislive danas. Recimo njezini oblici terapije, dakle medicina kako je djelovala u to vrijeme. Jedan od njezinih terapeuta je bio Carl Gustav Jung, jedan od očeva psihologije kao discipline, kao znanosti. A čula sam za tog lika, da. koji je, eto, nije uspio dijagnosticirati niti jednu duševnu bolest, ali kod nje primjećivo stvari kao što je recimo elektrin kompleks, dakle mržnja kćeri prema majci, odnosno majke prema kćeri u korist ljubavi prema ocu, dakle postojala jedna seksualna tenzija između oca i kćeri, dobar dio njezinog ranoga života. Njezini roditelji su bili jako ekscentrični, pa su jako otvoreno govorili o seksualnosti, o svojim seksualnim žudnjama, apetitima i željama pred svojom djecom. Mm-hmm. No ono što je nekako najzanimljivije kod nje, oblici psihoterapije i oblici terapije kroz koje je prolazila u svoje vrijeme da bi ozdravila, dakle to se radilo od ubrizgavanja morske soli direktno u venu radi smirivanja, do eksperimentiranja sa
embrijskom terapijom, dakle postojali su znanstvenici u medicini, jel, koji su smatrali da recimo otopine životinskih psećih embrija mogu pomoći pri rješavanju psihoze ili schizofrenije, i to su u njezinom slučaju radilo, naravno to je samo pogoršavalo njezino stanje. Dakle, ono, postoji cijeli niz stvari gdje se može zapravo na izložbi vidjeti i iščitati kako je na jednoj osobi se testirale su se nove spoznaje, novi eksperimenti, i kako je to kobno završilo. Ja se divim, znaš, svaki put kad dođeš ovdje kako si ti jako pametan. Znači, tvoja opća kultura, ti si na doktoratu sada, ako se ne varam. Jo, jesam, trebam sutra predati sinopsis. Wow, čestitam. Hvala. Čestitam. Zapravo si genijalan mladi čovjek koji, ono, ja te zavidim na znanju koje imaš. Nije da ga igdje usmjerava. Nije točno, usmjeravaš ti itekako. Što se tiče onog svečanog dijela ove izložbe, tko dolazi otvoriti, kako ste to zamislili i koliko ljudima treba da pogledaju tu izložbu, ono, čisto vremenski nekakav kontekst da damo? Pa dakle, ovako, prvo želim reći da je izložba nastala u suradnji Gradske knjižnice čitaonice Pula, Veleposlanstva Republike Irske i Gradska knjižnica Karlovac, Ivan Goran Kovačić Karlovac, koji su, eto, moji divni suradnici, prijatelji. Dakle, te tri institucije stoje za ovog cijelog projekta, a na samom otvorenju će prisustvovati izložbu otvoriti veleposlanica Republike Irske, Olive Hempenstall, velika prijateljica festivala koja je istaknula Blooms za najvažniji kreativni događaj u Hrvatskoj. Dakle, ovaj, eto, očekuju se oni kao predstavnici. Mislim, bit će tu još nekoliko iznenađenja, a što se tiče samog, eto, razgleda izložbe, mislim, ona nije prevelika. Imamo tu 18 izložbenih panela, po 18 poglavlja romana Ulix, koji je ključan broj za dijelo rad Jamesa Joycea. I eto, neki 20 minuta vam treba da to sve prođete, i ona je zanimljivo dizajnirana, dakle, na jedan vrlo ovaj modern način, opet spaja tradiciju sa nečim suvremenim. Tako da će doista biti zanimljivo, evo. Doista pozivam sve u 19 sati u ponedjeljak da nam dođu u Gradsku knjižnicu Ivan Goran Kovačić. Evo, za kraj, ti si jedan od tih ljudi koji su napravili ovu izložbu. Tako. Vratio si se iz Turske, točnije iz Istanbula. Vratio sam se. Da, zaposlio si se u Hrvatskoj, jel? Zaposlio se u Hrvatskoj. Neočekivano, prije godinu dana sam očekivao da ću ostati tamo, ali eto, nisam više mogao. Radio si kao profesor engleskog jezika. Tako. U privatnoj školi u Turskoj. U Istanbulu. Jesu tvoji učenici bili zadovoljni s tobom kao profesorom? Pa evo ovako, prije nekoliko dana sam dobio neočekivano sporadično nekoliko videa mojih kolega koji su bili u nastavi, i onda su, eto, ne znam uopće što su radili, klinci su izrazili kako im nedostaje, i snimili su mi pozdravne video, poruke, tako da to je najbolji pokazatelj onoga što je ostalo, ja se nadam barem. Sjajno, jesu puno naučili od tebe engleskog? Pa vjerujem da jesu, ja sam puno naučio isto od njih, i turskog, i eto, nekih novih izraza u engleskom jeziku s kojom jedna osoba u 30-ima nije upoznata, dakle, ono, klinci u 5. razredu mogu naučiti puno nekog novog vokabulara, pogotovo kog internetskog. Mm-hmm, super. Sada radiš gdje? Sada radim u Centru za kulturu Novi Zagreb, eto, Našao si se tu, uglavnom. Pa gledaj, mislim da onako sada kako trebam doktorirati, onda u tom jednom poslu gdje sam stavio malo pauzu na radu nastavi, spajam ono što sam radio zapravo na ovom festivalu i na glazbenim stranicama, portalima, odnosno medijima za koje sam pisao posljednjih 12 godina, tako da sljubljujem pisanu riječ i komunikaciju s javnošću, tako da je to. Još uvijek radiš u medijima, koliko mi je poznato? Još uvijek radim u medijima, da. Dobro, gdje radiš sada trenutno, za koji portal pišeš? Pišem za Zihar.hr i eto, za nekakve filmske publikacije, tako da... A dobro, aktivno. Glazba i film su tebi onako... Najdraži. Da. Kad postaneš doktor znanosti, što ćeš onda? Pa ne znam, vidjet ćemo. Ne želim razmišljati. Nemoj otići u Tursku, molim te. Možda negdje dalje. Ne znam, vidjet ćemo. Ne želim... Zapravo cilj dođe do toga. Kad se to ostvari, tek onda možemo raditi planove za kasnije. A do tada, ko živ, ko mrtav zapravo. I kako to da nisi nikad odustao od svog obrazovanja, da te ništa nije sputalo? Da se zvučiš ko moja mama. Pa ne, kad ćeš pitam, se više pustit knjige? Pa pitam, zato što nisu svi tako zagriženi za knjigu da uče. Kad ne dobiju mladi ljudi posao, vrlo je teško, znaš, otići od doma i tražiti posao negdje drugdje, a ne u svom gradu ili barem u svojoj državi. Tako da...
ja to ne gledam kao nešto, znaš, kao nešto formalno, kao nešto strogo, kao nešto što moraš učiniti, nego na obrazovanje zbilja kao proširivanje svojih mogućnosti. To ne radim niti radi kakvog priznanja, niti zbog nečeg što će netko drugi reći, ne da bože zbog nekog ugleda, nego zbilja razvijanje, otkrivanje novih vještina, mogućnosti i sposobnosti. Ali ugled ti dolazi sam po sebi, ne kužim ako si doktor znanosti. Znaš ti koja si ti faca? Vidjet ćemo. Kad se to dogodi, znači još uvijek nisam, tako da ne mogu govoriti o tome. Neka ti ostani samo ovako pozitivan, dobar i pametan i dalje i radi nam ovako dobre stvari ovdje u Karlovcu, pa onda i širom Lijepe naše. Hvala ti puno na današnjem gostovanju. Hvala tebi. Sometimes she's ill, you can take a break.